Koje su najbolje vježbe lijevog mozga? Znanstvenici nemaju jasne informacije o zamršenom djelovanju mozga. Ljudski mozak je složen i impresivan organ s 86 milijardi neurona i tisuće sinapsi po neuronu. Neuralne mreže koje čine mozak obavljaju različite funkcije kao što su prikupljanje senzornih informacija i reagiranje na podražaje, učenje i donošenje odluka kroz kontinuirane studije znanstvenici otkrivaju nove stvari o funkcijama mozga i razotkrivanju mitova koji su se nekada smatrali činjenicama primjerice nekada se vjerovalo da različiti dijelovi mozga desno ili lijevo kontroliraju različite funkcije a ljudi su ili desno ili lijevo iako je istina da ponekad postoji sklonost da se koristi područje njihovog mozga za određene funkcije Znanstvenici su otkrili da koncept desnog mozga ili lijevog mozga ne postoji. Ranije je većina vjerovala da je desni mozak dom prostornih sposobnosti prepoznavanja, vizualnih i umjetničkih sposobnosti i glazbenih vještina, dok su dominantne značajke lijevog mozga uključivale sposobnost jezika, logičko razmišljanje i racionalne vještine poput matematičkih sposobnosti međutim znanstvenici sada vjeruju da kreativnost i analitičko razmišljanje zahtijevaju korištenje cijelog mozga i upravo su veze između različitih područja mozga takve zadatke moguće tako se matematičar i glazbenik oslanjaju na sva područja mozga da izvode svoj posao u današnjoj popularnoj kulturi mnogi se alati za samorazvoju oslanjaju na tu ideju da su desno mozak ili lijevo mozak s obzirom na nove studije koje pobijaju taj pojam, najbolje je da se ne uhvatite za tim kategorizacijama i oznakama. Mozak je vrlo sposoban za promjenu. Može naučiti i uspostaviti nove veze između neurona. Najbolje vježbe razvoja mozga su vježbe koje potiču u mozak da uspostavi nove veze. Tako netko tko je slab u matematici može redovito sudjelovati u matematičkim problemima i logičkim zagonetkama kako bi ojačao ovu vještinu. Neke tvrtke prodaju radne knjige ili računalne igre usmjerene na poboljšanje mozga. Ovi proizvodi mogu biti korisni, ali nisu uvijek potrebni. Aktivnosti u mozgu postoje u mnogim svakodnevnim zadacima. Prisiljevanje osobe da balansira čekovnu knjižicu bez kalkulatora ili procijeniti tablicu s namirnicama na temelju predmeta u košarici jednostavne su svakodnevne vježbe koje će ojačati analitičke sposobnosti. Rješavanje križaljki, pravljenje novih riječi i slova u danoj riječi ili rečenici i izrada popisa i naručivanje stavki u ormarima ili ormarićama su neke druge vježbe. Cilj ovih vježbi je iskoristiti analitičko rasuđivanje i logiku, a niti jedna methoda nije nužna bolja od druge.